Dijete moje, slušaj. Upozorio sam svoj narod da je sat za spas kratak i da su dani odbrojani. Vidjeli ste što će se dogoditi mojoj djeci koja se pouzdaju u mene, mojoj vjernoj djeci. Zato sam došao i dao vam svoj sveti vijenac moje predragocjene krvi i obećao da ću vas spasiti kroz svoju predragocjenu krv. Obećajem da ću spasiti svakog grešnika koji zazove moju predragocjenu krv. Dopustit ću da kao predragocjene krvi padne njihova srca kako bi se obratili prije dana napuštanja. 1997. vidio su Barnabi, Isus Krist govori: moli za svećenike, molite za svećenike. Sine moj, kažem ti, samo jedna četvrna mojih svećenika će ostati vjerna nakon kazne. Sine moj, moli se svetu krunicu uvijek kako ti je moja majka naredila. Molite svetu krunicu moje pradragocjene krvi odmah nakon krunice. Morate to učiniti jer je kratak čas spasenja. Zli je duh izazvao rat u svetoj crkvi, obiteljima, školama i tvrtkama. Ustaju se kardinali protiv kardinala, biskupi protiv biskupa. Rat u duhu se povećava. Izazvali su duhovnu mlakost u mnogim dušama. Misli o tome koliko te volim. Zamisli koliko te volim. Djeco moja, kad je svijet držao moju desnicu i probao je dugim čavlom, plakao sam. S ljubavlju sam se tebe sjetio i ponudio sam svoje boli za tvoje ozdravljenje i tvoje spasenje. Meditirao mojoj agoniji za tvoje dobro. Zamisli koliko te volim. Sine moj, ostajem za tebe u sakramentu ljubavi. Strpljivo te čekam tamo gdje sam za tebe u zatvoru. Rijetko mi se približavaš jer se ne sjećaš mene, koji sam u zatvoru zbog tebe. Sine moj, jako me boli moja agonija kad vidim hladnoću, bezumnost i zanemarivanje s kojim pristupaš presvetom trojstvu, čija prisutnost ispunjava sveto svetište. Budi uz Gospu. Moja tuga je velika. Borite se sa mnom protiv krivovjera koji uništava crkvu. Ne bojte se njihovoga velikoga broja. Krvlju, jaganca, obnovit će se vjera prave crkve. Djeca mnoga zovu krva, ali je ne obožavaju. Svi koji štuju moju krv, tješe mog oca koji najviše voli sina. Kako se klanjate moj krvi, boli mog presvetog srca postaju manje. Utješit će se i žalostne srce moje majke. Otkrio je Isus vidiocu Barnabu, vidioci Barnabi, koji je primio nebesko upozorenja koje odjekuju našim svijetom. Isus mu je rekao: Barnaba, ne boj se širenja pobožnosti pred dragocjenoj krvi. Ponudi mi svoj život. Budite ponosni i poslušni crkvi. Predaj se svakom križu i ponudi ga za moju utjehu. Tvoj put je vrlo težak. Proći ćeš suhoću, zbunjenost. Neki će se žaliti na putu, neki će se odreći vjere, ali ti ostani vjeran i poslušan mojim zapovjedima. I obećavam ti da ću te odvesti u obećanu zemlju. Barnaba je od Isusa primio krunicu predragocjene krvi. Isus mu govori: tješite me, klanjajte se moje predragocjenoj krvi, posvetite joj svoj život, vršite naknadu za grijehe počinjene protiv moje krvi. Ove molitve obećanja čine pobožnost predragocjene krvi koje je vidio Barnaba dobio i nose imprimator biskupa.